ljudi moji, ovo je finalni dan da like proradi, tako su nam rekli, tako da razvalite, lajknemo 100.000 lajkova na ovom videu, jest da se neće vidjeti, ali vi udarte, znači svako pogledan udari like, da like proradi, da se pokaže, inače igramo što ne ja GTA 5 trke, jako lako lude GTA 5 trke, i šta treba da radimo, treba da siđemo dole. A to je to jednostavno što ne vidim. Jao, eksplodirali smo. Samo to treba. Pa samo to, ali bogam bit će teško, meni se čini, a? Ne znam šta bi rekao, vidi budale šta ja radim, pa nisam ni krenuo. Pa nisam ni krenuo ljudi moji, inače ovo smo igrali jednom sa Hrskom, to se sjećam. Ovo je. Ne baš ovu trku, ali ovakvu, ovakav tip. Opala, cupala, ode im, pa totalno do kraja. Pa šta je ovdje teško, molim te, kakva je ovo trka? Pa šta si ti starto konju jedan? Ovo ti starto konju. A ja sam starto, nema veze. Eksplodira ja. Dobro je. Uuu, spasi me, brate moj, bandera. Dobro je. Bandela. Neka bandera. Hajde sad, potrefi ga. Kako se oni ovdje postavljaju ovi grbe, sam da ti razumiješ. Ne, eksplodirate. Dobar. Ja, samo da eksplodiraš i to je to. Ja sam skoro došao do kraja, Šone. Nemoj da se zaglavim, Šone. Meni sekunda fala da zaglavim. Nemoj da se zaglaviš, Impe. Opala, cupala, glavi. Jaoj, ne. Dobar. Jel moguće, ja prešao, Šone. Jess, kako je? Vidi ti si. Vidi, on je prešao. Vidimo se, pozdrav brat. O majmune jedan. O smradino jedna, jel moguće ljudi moji, ja mislim on je prešao, ne treba ovdje im uopšte doći. Ko je grešan? Ma treba jašta nego brat. Ne. Ma treba jašta nego. Joj slagana trka, šta je ovdje impossible svega te? Šta je ovdje impossible, evo ja došao do checkpointa. Čuj došao. Ja. Ovo je Olimpe 3 checkpointa imaju. Ništa, to je to, sad se moramo popet gore. Jao, ljudi moji, ljudski, nema veze, dobro, inače, ako ovu pređemo u roku od 3 minute, znači, to će biti najjači challenge ikad kojeg smo Šone i ja naravno riješili, pa kad smo mi neki challenge koji nismo riješili, kad, recimo? Inače, ljudi piše impossible, ali baš impossible piše. Možda i nećemo mi ovo za 3 minute prići. Šta je ovo, ja zaglavio, Boras, ti ne moš vjerovat, ovo auto ni za čeg nije. Upravosti, možda mi ovo nećemo za 3 minute preći. Pa šta je s ovog auta, bože? Ne znam, ništa me ne pitaj, hajmo sad Impe! Dobar si, pa ja bukvalno samo jednom eksplodirao je, jel moguć? Hajmo dalje, ja ovdje ne vidim baš ništa, ama baš ništa. Ali dobro, bukvalno se mora popet gore. Uj, pa ti si već gore, brat. Mislim da je veći challenge da se popneš nego da siđeš. Ti si već gore, čoveč. A gdje sam već gore? Vidi! Pa da šta mi je auto, čoveč? Joj, auta, brate, ni za čeg nije auto, iskreno. A ti silaziš, pa i ti si tu. A penjim se gore. Kako silazim, penjim se. Ajoj, brate, mili, ne mogu da se pomerim s mjesta, ma kakvi. Tu sam je odmah na početku. Brate, bilo je lako sići, ali gledaj, još teže da se popneš. Jako teško se popneti. Gledaj ovu, ja ću izlet skroz odavde. Ovi ljudi nisu normalni. Jako nisu normalni. Ovo auto, brate, ne da nije ni za čega. Znači, to je čudo jedno. Dobar auto. Jebote auto, te jevalo. Pip. Šta ti je, šta pipićeš? Evo, Bura, znaš što razmišljam da restartujem, možda ću me ukinjati da bude malo brže. Lažeš? Pa jesi pokupio bar jedan checkpoint? Ja sam onaj. Pa jednijem se gore, eto mene iza tebe, ali... Ne! Šta je? Nemoj, molim te. Šta je bilo? Au, brate. Ne se zaglaviti, jo, brate, ne mogu se pomjeriti, a ludlaj trke, ljud moj, šta je ovo? Šta sam ja startu, šta sam ja našao, ništa bolje ovako ići, bar i nekako se ide. Jedva auto ide. A ovo Impetome iza tebe, vidi ovo što leti. Lažiš. Opa tu usti. Jesu to bacio, majke ti. Jel me sprdaš ti, ali brate bez veza je na ovakvoj trci, jel te nije sramota evo pred ljudima. Ljudi, ne veze. Morao sam, preleti ja njega. Ne veze, ljudi, jel vidite vi ovo, ovo je samo dokaz kako... Ali brate, ne mi reci, stani, jel imamo pravo bacat bombe, imamo, jel imamo pravo da dobije drugi DNF, imamo i to mi je baš drago, to želim da dobiješ DNF, laganini, ljudi moji, laganini, pa što je nisi izbjeg, što si išao po sredini? Ne mi reci, što si išao po sredini, jel tako, jesam pravo, ja što sam nego pravo, idemo u trku, broju. 2. Moramo se opustiti, ljudi moji, moramo se opustiti. Kak da se opustimo, vidi bogati ovo ko nam ovamo starta, ali trke. Vidiš li ovo što? Što ko nam starta, što? Pa evo, ja nju sad moram da spucam autom, eto. Pa što ću joj ja, što stoji tu, jesam joj ja kriv, ja im... Dobro, uglavnom, nova trka, nova avantura, ljudi moji, što ovdje treba da se radi, ja nisam baš siguran. Šta je ovo? Ovo auto ni za čeg nije. Dobar auto, pravo. Top. Aj molim Timpe, samo pređi. Samo na X Timpe pređi. Što X? Vićeš, čućeš. Pređi nekako smiješ. Jao, što mi ne reče ranije, smrade jedan. A može li letjeti on? A ne može. Ovo da si vidio gdje samo zastup. Ovo da si vidio, brate, ovo stvarno nema nigdje. Pa kako spao? Ovo stvarno nema nigdje, brate. Kako pade, daj mi reci? Pa je se aktivirao bio? A jaj, nemoj to da radiš, molim te, ba! Ja sam bio u tubi. O, nemoj to da radiš. Znači, bio sam u tubi. O, majmune, jedan majmunski, daj me popusti. Devolam, još ne diram te ja. Bum. Vidi, pa kako nisi eksplodirao? Pa evo, gorim, brate. Pa jel, što nisi eksplodirao? Još te direktno pogodila ova. Pa evo, gorim ja sve vrijeme, brate. Ako uspijem do checkpointa doći, bit će bomba, dobro je. Odlično. Ali gorim sve vrijeme. Pa dobro, to je samo bug neki, glitch. Dobra trka, ljudi moji, dobra trka, pravo, dobra trka, znači top. O, jest, odmah, ode malo uspori. O, vidi sad ovo sa X-om ovdje. Šta sa X-om? Restartujem. Šta si radio? Ma bolje da ne bi. Joj, pa checkpoint na svakom trenutku je. Šut, šut, dobro je. Jesi izletio, a? Ma, brale, letio. Hoće čovjek da drifta, kao. Hoće čovjek da drifta. Dobro. Dobro. Jesi brzo. Ma, džaba, brat. Jesi brzo. S ovim idem. Jako si brzo. Šta je ovo sad? A, električni. Jabala, ne znam otkud ovo ovdje. Vidi ovo, udari. Nek si mene oborio klupe. A ja nek sam te klupe oborio, ja tebi olakšao tu. Ma šta si me olakšao, zaglavio si me, ne mogu proći. Nisam ti ja tu ništa zaglavio. Bože, gotovo, ne. Dobre. A o, ljudi moji, braćo moje. Puče mi bomba pred nosom, a ne eksplodira. Kaka bomba? Neka što si mi postavio. Kaka bomba. Čekaj, kaka bomba. O, šta je ovo, ba? Sirene neki. Ja ne znam za ovo auto, a meni je kasno najdovan. Džaba si postavio konju jedan, džaba! Što džaba? Pa zato što neću eksplodirati, eto. Kako to, ba? Pa lijepo to, zato sam ja tebe pucao pa nisi eksplodirao, znači ne može se eksplodirati izgleda iz nekog razloga. E, dobro je, dajte. Još brz auto, čoveče. Dobar. Uuu, brate. Kako je čudno kad ne radi motore. Hell. Ajde, dobar. Dobar, polako, ajmo dalje. Ajde. Dobar, odličan. Bože dragi, šta ja radim, pa ovo ne, ni... Šta si radim? A, bolje da ne znaš. Ajde, vidi ovo, šta ja ne mogu... Oj, što ih postavljaš, čovječe? Ja ne mogu da verujem. Ajde, to smogne. Hvala, ma nisi ti meni pomogao što ti je. Jesam, majmune, htio sam ti pomoći, sad stvarno. Oj, majmune, jedan, ja ne mogu da vidim. Ti spapak. Vidiš, šta ti vidim. Pa sad namjerno te pucam, eto. Ma jaba, pa pucao si ti malo prije, pa nisi mogao. Jao, brate moj, da li su ovi ljudi realni? Što? Sad, baka, ako smo spopili, treba se ispustiti. A ti meni gumu probušio i ja bi ja padem. Jebote, neboda. Joj, boraz. Aaaa, ne, dobar, kako spao? A teba, ti združeš. Ne isi ništa govoriti ljudi. A kako spao, da mi recimo ali... Ne, sve jasno. Ne. Probio si mi gum. Ne. Lažeš. Gle, molim te. Dobro je, šta ja radim, koja sam ja budala. Šta sad? Sad ovamo. Jeste, bravo Impe, svaka čast, odlično, sad nek me vrati na početak, eto. Gdje li je checkpoint? Dobro je, tu je. Tu je. Au. Šta je? Dobra trka, iskreno. Ma trka pravu, dobra je, baš je odlično. Čuj pravu, dobra, baš je odlično. Pa jel dobra ili je odlično? Molim te ga pokupi. Dobar! Dobro, sam da nije polu checkpoint, sam to da nije. Ma jeste, tako je. Dobar. Dobro. Ajde, molim te. Jebo, kako su oni ovdje i napravili da ti prolazi. Šta sad uradio, a? Kako ljudi napraviš da ti prolazi. Ja, tu sam sad bio zaglavio još one. Pola auta mi bilo zaglavljeno. Kako se tu bio zaglavio? Ko je došao do ovog trenutka videa, ljudi moji, neka u komentar napiše hashtag ne mogu da vjerujem. Ne pišete ne mogu da vjerujem, nego hashtag ne vjerujem, eto, ajde. Pošteno. Na kraju to napišite. Ne vozi. Ko vozi? Ti voziš. A ti kad vidiš gdje sam ja, sve će se samo javiti. Ali brate, što su ovdje dodali po ljudima da idemo? A ne znam ni ja, brate, stvarno nije to jasno. Ali ovo je pobjeda. Dobar. Dobar. Je li ovo polu checkpoint? Ne znam, brate, nisam eksperimentu, tu nisam padao stvarno nigdje. Lažiš. A budali čovjeka, lažiš, jesi ti do sada više, ajde. O, evo ga. Je li tebe, i tu je mene zezno taj slov. Dobro je. Brate, mili, pa što su ga postavili? Šut, ne znam, nija, i meni si isto sekunda pala. Ali nisam konto, ajde rekao... Ma brate, nisu normalni ljudi. Ja sam tu očekivao buz, znaš da će... Rekao, ajde da skrenim, a jao, bože... Ajde, mogu ja nastavim. Ne možeš da nastaviš, da sačkaj me da dođeš. Ajde, evo, ajde, pušti da pobjediš, ajde. Evo, čekam. Evo, stojim ovdje, ne mrdam još uvijek, ajde, pušćemo ga ljudi da pobjedi. Ajde. Vidite mi kad nema bombica, kako je to, odmah gubi, ne može, on bez bombica, ne znam prije. Majmune, jedan majmunski. To je činjenica, brate, nije to. Pa evo, pa ajde, pušćete. Gledaj, preletiš. Ne možeš ovo preleti. Šta si preletio? Daj vas, prdaš me, 100%. Nemoj izlet. Ne možeš izlet, znači... Kako ne možeš izlet? Vidi ovo. O, jesi ti, vozim ja im. Nemoj. Ono vidiš šta me čeka. Nemoj. Bog te ne ubijete mene dol. Bog te ne ubio budala ljudi, Impe, ovi ljudi nisu normalni. Šta je? Oj, evo te pita, čekaj, budal 3 dana i sad će on prići prvi. A ljudi nisu normalni, ali ja sam vidio šta je. Molim. Jesi prešao? Aj, dobro. Nisam. Šta ba nisam? Nisam, ozbiljno ti kažem, nisam. Da, lažem. Pa kako su tako napravili ovo? Da zeznu namjerno. O jok, eto slučajno ćete zezati. Dobar. Nište, ja ovo podvije prelazim, on... A i ja sam podvije. Ajmo, šta su podvije iz 10. pokušaja. Vidi ovo, gledaj ovo na rikvert. A ne može ovamo na ovu stranu. Lagično, Kolumbo, da ne može, jer da može ne bila strelca. Pa mislio sam da može, rekao možda stavili strelcu samo da zeznu, znaš. Aj, brate, mili trke koje napravi. Im padne, sad ili nikad i tragova šta smo napravili ovdje. Joj, šut, evo me ja prešu. Idemo, ljudi moji. To je to, evo ja ću sada. Valjda ću, ne, preletit, molim te, dobro je, odlično. A, trke, šta je ovo, kakva je trka koja je napravila. Prvo nisam skonto, ljudi moji, kako ide, ja nisam znao da tako treba da se to radi, ali eto. Ljudi, nacrtali, ja tebe konto, da ti sve vrijeme ideš. Eto, ja gledam crteže, ja igram, ja tu se trkam, ne gledam ja crteže, nisam... Pa Impe, halo, ne još ti šta bi Picasso, ne Picasso, nisi ljud džaba to nas, valjda sam naučio iz ovih prethodnih trka što igram. Nisam, šuti. Nisam ništa naučio, znači ne pitaj me ništa. Ko je očekao 27. od 32. Eto tu je kraj još malo ljudi, moj napokon. Da, moj, ako ne ima još šta ovako. Ako nema još šta ovako, jer ako ima znači neće valjda smijem. Dobro, vidim vas 16 minuta. Nije loše, not too bad, ali mislim da ima još nešto, ima. Ne, Impe. Pašću ovdje. Bože, dragi, ja padem. Dobro, nisam. Ja padem. A dobro, uzeo si checkpoint. Nisam. A jesam ova, nisam ova sledić. Kažem te. Dobar! Aj, da li je ovo moguće? Pa šta je sad? Ma ne znam, ja brali. Trebaš sport malo. Malo je zeznuto, nema baš prostora da se vozi. Ma nije što nema prostora, već mislim za ove hitboxove, kao da ima ovdje da je širi nego što jest, a nije. Jest tako. Zapnim točak za ništa. Ma ja sam debil. Ja sam debil, ja ubrzo čoveče, ja preletio checkpoint. Čuj tu. Kako, što, zbog čega? Pa kon to treba zalet. A ono ne treba. O brate, brate. Polako. Polako, samo lagano. Uzmim pe checkpoint. Šta je ovo? Kak su ovo checkpointovi, a? Dobre ljudi. Jel to kraj napokon, bravo? Kraj, GG, vidi ovo neko. Ali vidi koliko ja moram, vidi ovo. Pa moram da ga dotaknem. Isto sam ja to. Bukvalno moraš dotakniti checkpoint. Ljudi, ludilo trka, evo ga, kraj napokon. Ne mogu da vjerujem, hvala svima na gledanju ovog fantastičnog videa. Ja se nadam da ste vi uživali. Čuo da nije dobro, uglavnom odjavi. Pozdrav braćo, hvala na gledanju, a vi i ja ćemo se možda vidjeti. Jel kafa? Nije kafa. Šta sam rekao, možda vidjeti. A kamera, dobro, kamera, pala mu je kamera. Ajmo ljudi, vidimo se, pozdrav, radi, aj čao.